djela apostolska, odnosno događaji koji se događaju u djelima apostolskim, pa i ovo evanđelje koje smo čuli o Isusovom očitovanju, kako piše Sveti Ivan, ljubljeni učenik, 3. put uvlače i nas u tu stvarnost. I pokušajmo na temelju ovoga što smo čuli, ove riječi na koji su mnogi povjerovali, čak su ih prebrojili da je u tom trenutku 5.000 povjerovalo na tu riječ, pokušajmo i mi, osluškujući tu riječ u sebi, učvrstiti svoju vjeru u istinitost onoga što smo čuli. Za hramskog zapovjednika, saduceje, svećenike Staroga zavjeta, mi smo Novoga zavjeta. Za svećenike Staroga zavjeta nije bio problem ozdravljenje hromoga, nego je problem bilo uskrsnuće. To je kamen spoticanja. I to je kamen spoticanja i u svim izvješćima koja smo slušali o Kristovu uskrsnuću, ali evo danas nam djela apostolska svjedoče o događaju ozdravljenja, odnosno Petra i Ivana i Petrove rasprave sa svim tim velikim ljudima toga doba. Ako se malo sjetimo, za vrijeme Isusova javnog djelovanja, saduceji su se isto s Isusom posvadili oko istoga pitanja, oko uskrsnuća od mrtvih. I ta tema uskrsnuća od mrtvih morala je biti veoma, veoma važna tema u to vrijeme, kao što se vidi iz ovoga događaja, pa i za vjerske vlasti onoga vremena. I ta ih je tema očito toliko razdražila da su oni uhitili Petra i Ivana. Važnost uskrsnuća od mrtvih je u tome jer se upravo na uskrsnuću mrtvih lomi koplja oko opravdanosti spasenja i potrebe spasenja. Saduceji su bili izraelska aristokratska klasa, bili su bogati i smatrali su upravo to bogatstvo svojevrsnim Božjim blagoslovom za njihov život, za njihova sveta djela. I oni su upravo uživali u tim svim benefitima svoga života i zato nisu razmišljali o nikakvoj promjeni. I zato je smrt, odnosno nejasan govor o nekom uskrsnuću, bilo njima nepojmljivo. Jer ono što imaš ovdje i onaj način na koji živiš sada i ovdje, to je to sve što ti treba. I to je znak Božjega blagoslova. I zato navještati uskrsnuće mrtvih značilo je zapravo navještati neku Božju intervenciju, neko njegovo djelo koja ruši sve one kalkulacije tih ljudi na vlasti. Zato je uskrsnuće bilo opasno. Ali Petar govori, pozivajući se na psalam koji smo i mi pjevali, taj kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Taj Isus kojega ne priznajete postade kamen zaglavni, o njemu i njega mi navještamo. I zato je svima nama, i ovo je svjedočanstvo iz djela apostolskih, zapravo kako nam je potrebno unutarnje ozdravljenje, da budemo sposobni ljudi, da budemo ljudi graditelji zajednice prema Božjem planu, prema planu tog velikog arhitekta. I zato apostoli potvrđuju, taj uzeti hromi nije bio izliječen njihovom moći,
nego je bio izliječen Božjom silom. I mislim da sam to rekao isto još jednom ovdje i to ću vam danas ponoviti ponovno. Ako vas bilo tko od ovih što vas vode pokušava za sebe zadržati i privući, nije od Duha Božjega. Jer svi mi imamo jednoga Gospodina i jednoga Gospodara i svi smo pozvani graditi Božji svijet, ono što smo malo prije rekli, kraljevstvo Božje, i svi smo pozvani najprije tražiti kraljevstvo Božje. I mi koji smo ovdje oko oltara, svećenici Novoga Saveza, Novoga Zavjeta, i vi koji ste po krštenju isto kraljevsko svećenstvo, koji isto prinosite žrtvu zajedno s nama. I nitko ne može birati gdje će služiti, i to Petar i Ivan također svjedoče. I svaki od njih, pa i u kontekstu protivljenja, dopuštaju Bogu da ih ojača, da ih utvrdi, da oni sami utvrđeni budu utjeha za braću u vjeri. Ovo evanđelje Ivanovo koje smo čuli, to je zapravo dodatak. Evanđelje je već bilo dovršeno unaprijed, prije. I zapravo teško je zamisliti kako se to uskrsli Krist već 2 puta susreo s učenicima, a oni 3. put, i ovo je 3. put danas o čemu slušamo, oni ga ne prepoznaju. A već su se 2 puta susreli. Za ovog autora i za režiju ovoga događaja važno je ovaj 3. susret. Ovaj 3. susret uskrsnuća, i on to posebno naglašava, spominje 3. put. Želi nam zapravo pokazati koliko je teška spoznaja Isusa Krista. Veliki teološki umovi, poput tome Akvinskog i Svetog Augustina, su govorili, kad bi shvatio Boga, onda on ne bi bio Bog. Jer ga ne možeš svojim ograničenim razumom shvatiti ono što nadilazi sve. I zato nam i ovo evanđelje i ovaj spomen 3. puta želi upravo otvoriti oči za tu stvarnost. Da je naša vjera koliko god bila opisana kao nešto čvrsto što imamo u rukama, zapravo da je naša vjera traženje. To osobito govori u naše vrijeme jedan teolog češki, Halik. Naša je vjera traženje i stalno hod u traženju. I koliko god je ta spoznaja krhka, koliko god smo svi skloni ostati, živjeti negdje zaglavljeni u svojoj svakodnevici, živjeti negdje nazadno i mučiti se uzalud i na kraju predvidjeti onoga koji ipak drži naše živote u svojim rukama, ipak shvatimo da nam se taj Bog obraća čak i onim trenucima kad zalutamo, kad odemo. Zanimljivo je gdje se taj 3. susret događa. I zanimljivo je sve ovo što nas, čemu nas ova uskrsna evanđelja uče. Idite, recite mojim učenicima da odu u Galileju, ondje će me naći, ne u Jeruzalemu. I danas slušamo o učenicima koji su upravo na Galilejskom jezeru, gdje se dosta toga dogodilo, gdje je Isus ozdravljao. Na Galilejskom jezeru je govor na gori, blago siromasima duhom. Ali ne samo to, praštajte, ljubite. Sve to odjekuje na Galilejskom jezeru.
I upravo na tom Galilejskom jezeru slušamo i čujemo i svjedoci smo danas Petrove razočaranosti. Idem ribariti. Nije to bio ushit. Idem ribariti je bio znak razočaranja. Nema ništa od uskrsloga. Treba se vratiti u svakodnevicu. Treba otići tamo gdje je ono naše, svakidašnje, i živjeti dalje ovaj život koji je do prije susreta s tim Kristom bio isti takav. I znate što je za ribara najveća uzaludnost? Kad izađe prazna mreža iz vode. Vi koji malo to imate, ta neka iskustva, onda znate kako je to. Cijelu noć se trudiš i ujutro ili baciš vrše i ujutro vučeš, prazna mreža. Nema ništa. Tako su apostoli. A to je slika našeg životnog iskustva. Gdje pecamo, lovimo, grabimo, imamo, a kao da ništa nemamo. A prazni smo. Totalno prazni. I kad učenici love, riba se lovi noću. Ta noć ima također svoju simboliku. Noć je najteža. Svi koji ste morali iz ovog ili onog razloga bdjeti, znate koliko te noći znaju biti duge kad se nešto iščekuje. I kad Krist dolazi? Krist dolazi ujutro. On ujutro stoji na obali. S njime počinje novost. S njime počinje ljepota života. S njim će i ta prazna mreža zadobiti novi smisao. I na što ih Isus poziva? Poziva ih na blagovanje. Ovoga Uskrsa u Azmenom bdjenju sam rekao vjernicima koji su bili u katedrali, što mislite, zašto mi nosimo jelo na blagoslov? Neće biti ukusnije, iako neki kažu da je uskrsno jelo ukusnije. Ali zapravo ga nosimo upravo ovo, u blagovanju, gdje prepoznajemo Krista, gdje Krist ostaje s nama. U dijeljenju, u blagovanju, da onda na temelju toga i mi budemo kruh, dobrota, drugo za druge. I vidite li u čemu je tragedija nas kršćana? Tragedija nas kršćana je upravo u tome. Jer se ne trudimo i ne želimo razumjeti veličinu onoga što činimo. A Isus ponovno i to na uskrsno jutro i u tim uskrsnim događajima uči svoje apostole. Gdje će ga prepoznati? I to je sakramenat, to je znak po kojemu je Krist s nama i među nama. To su sakramenti, to su znakovi njegove prisutnosti. I zato je Euharistija za nas važna, zato je blagovanje za nas važno. I na kraju s ovim završavam. Tko prepoznaje Isusa? Prepoznaje ga ljubljeni učenik. A tko prvi trči? Petar se baca u vodu. Petar i Ivan i u ovom trenutku i u ovom događaju su slika, jedan akcije, drugi kontemplacije. To su kao dva krila u našem životu, u crkvi, u životu crkve, gdje je akcija bez kontemplacije prazna. Nema je. I također gdje je kontemplacija, ako nema akcija, ako nema konkretno učinjenog, ostaje nešto neodređeno. Znate, da bi ptica dobro letjela, potrebna su joj oba krila. Ako jedno ne štima, ne može poletjeti. Tako i u crkvi, za naš crkveni život. Potrebni su nam trenuci sabranosti, duhovnosti, ako želite ushićenosti, emocija. Ali ako to ostane sve na tome,
a ne ljubimo se i drugi po nama ne kažu i ne prepoznaju na koji način se ljubimo i da smo po tome Kristovi učenici, ovo ostaje prazno i u zraku. Molimo uskrsloga Krista da to što su apostoli doživjeli, ta milost koju je njima dao, da dožive, trudeći se spoznati ga, da i nama pomogne svojim duhom da ga danas prepoznajemo. Drugi Vatikanski sabor će govoriti o 5 načina Kristove prisutnosti danas. Neću vam reći koji su, nađite ih. Amen.